Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus: Ovce moje slušaju glas moj, ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ugrabiti iz moje ruke. Otac moj koji mi dade, veći je od svih i nitko ih ne može ugrabiti iz ruke očeve. Ja i Otac jedno smo. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga Bruna, draga Marta, Matija, dragi Petre, Jakove, Nina, Josipe, Noa, Ana Marija, Antea, Luka, Davide, Andrija, Gabriela, Antea, Petra, Andrija, Dora, Ljubo, Ivo, Ivane, Antea, Leo, Mateju, Matea, Olga, Duje, Nika, Kristijane, Lara, Bruno, Petra, Tea. Bog vas je u određenom trenutku imenom vaših roditelja, jer je ovo, vjerujem, bila želja vaših roditelja da ovakva imena nosite, ali Bog vas je ovim imenom jednog dana pozvao u život. Smjestio vas je kao blagoslov u vašu obitelj. Bili ste tako maleni, tako slatki, tako dragi. Možda i poznajete tu neku od svojih malih fotografija. Ali najljepše fotografije su u sjećanju vaših majki, vaših očeva, braće i sestara. Možda su braća i sestre bili malo ljubomorni, jer im oduzimate prostor. Ali roditelji su, vjerujem, bili jako radosni. A iznad svega Bog. I dao vam je jednog pratitelja. Što smo rekli, ko uvijek nas prati? Anđeo čuvar. I anđeo čuvar isto tako nosi ime kao što ga vi imate. Ime kojeg ste primili na krštenju. U ovoj i u drugim crkvama roditelji su vas donijeli krstiti. Pitali su svećenici vaše roditelje, roditelji, kako ćete ime dati svom djetetu. Tada su roditelji spomenuli vaše ime s kojim sam vas i ja danas pozvao. S kojim sam vas ovi protekli godinu i pol dana svakog našeg utorka, koliko je god to bilo moguće, znao pozivati, poticati, možda nekad malo i opominjati, kako bi dočekali napokon trenutak kada ste i danas službeno, svečano pozvani biti dionici oltara Gospodnjega. Vjerujem da pored vaših roditelja ponosnih, pored vaših djedova i baka, članova obitelji, je iznad svega radostan sami Bog. Nebeska obitelj, Oca, Sina i Duha Svetoga, raduje se s vama. Blažna Djevica Marija posebnu radost prema vama gaji.
a vaš anđeo je danas posebno ponosan jer ste se, vjerujem, lijepo i skrušeno u petak na večer ispovjedili. Što smo ono rekli kad idemo na ispovjed, ko je iza nas? Naš anđeo. I kada ispovjedamo grijehe, je li se anđeo raduje? Jeste. A što učini anđeo kada se na kraju ispovjedimo? Jes. Upravo ta radost anđela, mame, tate, brace, seke, djeda, bake, tete, Anet, fra Josipa, a još jedne časne koja vas pozdravlja, sestre Dulcarine koja vas je pripremala onom prvom periodu dok nas ova ljuta neka korona nije pobrkala. Svi se mi radujemo s vama i ponosni smo, ali iznad svega polažemo i velike nade da vi današnjim slavljem prve pričesti na još konkretniji način postajete naši suradnici, naši zagovornici. Rekli smo, u trenutku kada se pričestimo, tada kada Isus ulazi u naše biće, imamo posebni privilegiji moliti s Isusom za sve naše potrebe. U molitvi se sjetiti tate, mame, brace, seke, čak i one koji nas malo ljute. Sjetiti se svih i u svojoj molitvi blagoslivljati i blagoslovom dobro činiti. Isus, dobri pastir, želi vas uzase, želi vas radosne, želi da taj privilegij biti dionik stola, euharistijskog stola, bude vama na radost, na blagoslov, na sve ono prekrasno. Da ne bude ta radost samo danas, kako mi jedan prvopričesnik rekao, danas sam sretan, bit će pečene janjetine. Drugi je možda rekao, danas sam sretan, dobit ću poklon. Nego da tu radost činite svaki dan svojom dobrotom, svojom pažnjom, svojim rastom. Danas se raduju i vaši učitelji koji su neki prisutni ovdje. Vi koji ste većinom četvrtaši, zaokružujete svoj prvi period osnovne škole da bi već kao petaši na jesen pokazali svoju ozbiljnost. Vidite koliko vaše godine izazivaju od nas poštovanje i povjerenje prema vama. Sad je trenutak da vi to poštovanje i povjerenje potvrdite i kažete, ma vi se ne znate izraziti. Ja sam još bolji dječak i djevojčica. Jer Isus mi pomaže biti dobar. Isus mi pomaže biti bolji. Isus mi pomaže postati anđeo koji bez krila, ali ovom zemljom čini obilje dobra. Mi ćemo danas ispovjediti svoju vjeru odričući se grijeha, a ispovjediti vjeru u živoga Boga. Nemojte zaboraviti ovaj dan. Čuvajte ga u uspomeni s malenim križićem našeg pape Franje na kojem je prikazan dobri pastir. I vi, dragi djevojčice, čuvajući taj vijenac kojega tako lijepo danas nosite na glavi, budite uvijek ta prekrasna ljepota po kojem život kojeg živimo uvijek osjećamo kao Božji blagoslov. Tako neka bude.